Dobrodošli na kanal Pravoslavlje 888. Od 335. godine do danas u sabornom hramu groba gospodnjeg u Jerusalimu blagodatni oganj svedoči o prisustvu Božijem koje prosvećuje tamu ljudsku. U samom sabornom hramu, pored policije i vojske, red i ceremonijalne procedure izvršavaju zvanični čuvari Hristovog groba, kavasi, odnosno gavazi, potomci najstarijih čuvara groba, rodom iz Konstantinopolja, odnosno Carigrada, i to neprekidno dve porodice već 250 godina. Na veliki petak saborni hram se zaključava, a unutra ostaje desetak hiljada ljudi. Hram se otvara u 10 časova na Veliku subotu. Oko 11 časova komisija sastavljena od gradskih vlasti, predstavnika policije i ministarstva za turizam grada Jerusalima i crkvenih predstavnika pravoslavnih grka i monofizita Jermena i Kopta u celoj sabornoj crkvi gasi sva svetla, sveće i kandila kojih samo u Kuvukliji, paraklisu groba gospodnjeg u sabornu hramu, ima preko stotinu. Zatim Kuvukliju pregledaju da ne bi ostao neki predmet kojim bi mogla da se upali vatra. Na mermernu ploču groba članovi komisije ostavljaju komade vate, neupaljeno kandilo i patrijarhomolitvenik molitvenik sa zlatnim listićima, a ulaz zapečate ogromnim voskom ispod koga su dveri zavezane belom trakom u obliku slova X koje monasi u rukama unakrsno drže. Tako je danas, a po ugledu na veliku subotu, kada judejski jerarsi tražiše od Pilata da Hristov grob zapečate i stražu postave, jer misliše da tako, po znacima navoda, spreče vaskrsenje Hristovo. Oko 13 časova dolazi Patrijarh grada Jerusalima i cele Palestine sa velikodostojnicima u Litiji. Ova svečana Litija, na čijem je čelu on, Obilazi tri puta oko kovuklije u spojanje Tvoje Hriste spase i svijete tihi, posle čega Patriarh blagosiljajući narod predaje žezal svojim pomoćnicima, skida Mitru sako siomofor, ostajući samo sa epitrahiljem u stiharu, pojasu i narukvicama. Ulaskom u Hristov grob, Patriarh ili neko od Mitropolita po blagoslovu Patriarha klekne, Lagano prelazeći vatom po mermernoj ploči groba, izgovarajući prvosvešteničke molitve za dolazak blagodatnog ognja. Pored njega su pripremljena četiri snopa po 33 sveće. U paraklisu Anđele je i jermenski predstavnik i to samo na metar i po, kontrolišući da slučajno patrijarh sam ne upali svežnjeve sveća. Ovo nepoverenje kazuje o tome da blagodatni oganj zaista dolazi i to samo pravoslavnom patrijarhu. Platina stobela, purpurna, gromolika, ognjena nit spušta se kroz otvorenu kupolu sabone crkve, čujno parajući vazduh, brzinom taman dovoljnom da ljudsko oko sve registruje. Prisutni vide ogromnu munju koja se razliva neviđenim sjajem ta sila blagodatnog ognja pali patrijarhu kandilo i vate na grobu, a on od njih pripremljene sveće. Blagodatni oganj u prvim minutima uopšte ne peče, niti može bilo šta da izgori ako se njime upali. Dvojice ruskih naučnika su se bavila ispitivanjem prirode blagodatnog ognja i dokazali su njegovo božansko poreklo. Temperatura blagodatnog ognja u prvim minutima posle njegovog silaska iznosi oko 40 stepeni Celzijusa, tako da se njime može umiti, a ne opeći. Rekao je za Rusku informativnu agenciju novosti predsjednik udruženja pravoslavnih naučnika, nastojatelj hrama pokrova presvete bogorodice u Voronješkoj oblasti, protojerej Genadi Zaridze. Uz pomoć pirometra izmerio sam temperaturu blagodatnog ognja neposredno nakon silaska. Ovim ognjem sam se umio, ne peče, i odmah izmerio njegovu temperaturu kod sebe i kod drugih koji su sa ognjem stajali pored mene. Njegova prosječna temperatura bila je 42 stepena. Kada sam kroz 15 minuta ponovo izmerio temperaturu ona je već iznosila 320 stepeni Celzijusa. Rekao je sveštenik koji već dugi niz godina proučava čudesa prirodno-naučnim metodama. Radi merenja temperature blagodatnog ognja, Zaridze je koristio pirometar, koji pomoću bezkontaktnog infracrvenog termometra meri temperaturu površine objekata. Objekat je bila srebrna ploča širine 5 mm, i debljine 1 mm. S obzirom da je srebro jedan od najboljih provodnika toplote, ploča stavljena u oganj, trenutno je apsorbovala temperaturu plamena. Za mene nema nikakve sumnje da je blagodatni oganj pojava Božije blagodati i milosti Božije grešnom svetu radi održavanja i jačanja vere, rekao je sveštenik u intervju za Rija Novosti. On je dodao da su poznati slučajevi isceljenja tokom silaska blagodatnog ognja. Sveštenik je ispričao da je Andrej Volkov, naučnik iz Ruskog naučnog centra za atomsku energiju, 2008. godine došao na silazak ognja sa uređajem koji je zabeležio razne spektre elektromagnetnih talasa. I on je prvi, još pre nego što je patrijarh izašao među vernike sa blagodatnim ognjem, po reagovanju instrumenta znao da je oganj sišao, pošto su uređaji registrovali snažno električno pražnjenje. Andrej Volkov uspeo je da uradi nešto što nije uspelo ni jednom drugom naučniku na svetu. Sproveo je naučni eksperiment u crkvi groba gospodnjeg u Jerusalimu. U trenutku silaska blagodatnog ognja instrumenti su zabeležili oštar nalet elektromagnetnog zračenja. Doktora fizičko-matematičkih nauka Andreja Volkova od uvek je zanimao fenomen neobičnog spontanog ognja u hramu groba gospodnjeg, koji se dešava u oči pravoslavnog vaskrsa. Ovaj oganj se javlja sam od sebe, u prvim minutima ne opaljuje, vernici njime umivaju lice i ruke, kao vodom. Volkov je sugerisao da je ovaj plamen bio pražnjenje plazme. I naučnik je došao na ideju o smelom eksperimentu da izmeri elektromagnetno zračenje u samom hramu tokom silaska svetog ognja. Shvatio sam da to neće biti lako. Možda me neće pustiti u sveto mesto sa opremom, rekao je Andrej Volkov. A ipak sam odlučio da rizikujem jer svi uređaji staju u običan kofer generalno nadao sam se sreći i imao sam sreće naučnik je postavio instrumente ako tokom spuštanja blagodatnog ognja dođe do skoka u elektromagnetnim poljima kompjuter će to snimiti ako je plamen trik koji je sređen za vernike a to objašnjenje fenomena je i dalje u upotrebi među ateistima, onda do skoka neće doći. Volkov je posmatrao kako jerusalimski patrijarh, skinuvši odeždu samo u košulji, ulazi u Kuvukliju, kapelu hramu sa gomilom sveća. Ljudi su zamrli čekajući čudo. Na kraju krajeva, prema predanju, ako se sveti oganj ne spusti na ljude na Veliku Subotu, to će biti znak približavanja kraja sveta. Andrej Volkov je saznao da se čudo dogodilo pre bilo koga koji je bio u hramu. Njegovi instrumenti su detektovali oštar skok. Tokom šest sati posmatranja elektromagnetne pozadine u hramu, uređaj je upravo u trenutku silaska blagodatnog ognja zabeležio udvostručenje intenziteta zračenja svedoči fizičar. Sada je jasno da blagodatni oganj nisu stvorili ljudi. Ovo nije obmana, nije prevara. Njegovi materijalni, po znacima navoda, tragovi se mogu izmeriti. U stvari, ovaj neobjašnjivi nalet energije može se nazvati porukom od Boga. Mnogi vernici tako misle. Ovo je materializacija božanskog. Čudo! Ne možete naći drugu reč. Boži plan se ne može ukalupiti u matematičke formule, ali ovim čudom Gospod nam svake godine daje znak da je vera pravoslavna, istinita, rekao je Volkov.